z tobą i ništa nije kao prije. Čija to pisma čitaš? Tišina, samo tišina prije. Hej, pogledaj me u oči, ma što čovjek može da proguta? Ima li snage za još 5 minuta? Ili smo došli do kraja, do kraja puta? Ako se rastanemo onako pošteno i sami, što ćemo reći susjedima, poštaru i tvojoj mami? Jer ako se rastanemo, neće se srušiti svijet, doći će novi stanari u moše pijane krijespe. Ne govorim s tobom, drugačija si, nisi ista. Izgubili smo nepovratno djetelinu s 4 lista. Hej, pogledaj me u oči, ma što čovjek može da proguta? Ima li snage za još 5 minuta? Ili smo došli do kraja, do kraja puta? Ako se rastanemo onako pošteno i sami, što ćemo reći susjedima, poštaru i tvojoj mami? Jer ako se rastanemo, neće se srušiti svijet, doći će novi stanari u moše pijave 35. Doći će novi stanari u moše pijave 35.